A kako je vaša knjižničarka? Kako je ona kad vi dođete u knjižnicu? U knjižnici. Kaže, često je u slobodno vrijeme u knjižnici čitala knjige. Šetala se kroz knjižnicu i gdje bi ostavljala knjige? Na najudaljenijoj polici, najudaljenijem mjestu u knjižnici. Tako je Evo ovako, sad ćemo vidjeti koje još likove iz knjiga mi znamo. Kad knjiga dođe u knjižnicu, što je nama, što mi knjižničari najviše volimo da ju pročita tko? Recite ti djevojčice. Djeca, da ju pročita 15 dana možete držati knjige. Možete 2 knjige posuđivati. Koliko u školskoj možete posuditi knjiga? A šta mislite zašto mi djeci poklanjamo članstvo? Reci. Molim? Tako je. Nama je u interesu da što više, da te knjige što su u knjižnici, da ih što više djeci pročita, jel tako? I od njega napraviti jarbol za moj brod. Uzviknuo oduševljeno miš Bartolomeo. Vidite kako iz tih knjiga izlaze likovi. Slučajno, tako se i naša knjižnica otvara u 8 sati. Imam problem, trebam pomoć. Ko će mi pomoći? Pobuna na dječjem odjelu najudaljenije knjižnice. Ne, odi ovdje. Kako se ti zoveš? Pogledaj ovu tebe. To sam ja uzela. Mislim da smo bili dovoljni. Djeco, neko ništa nije, idemo se vratiti, ajde.